Dobar vam dan. Hvala vam što ste došli na pres konferenciju koju organizira Koalicija Naše društvo. Ja sam Husein Oručević, pored mene je Marin Bago, mislim da nas svi jako dobro poznajete. Mi smo danas organizirali pres konferenciju samo zbog jedne stvari koju smo pokrenuli kao koalicija. Idemo sa opomenom pred tužbu. Dakle, u odnosu na sve ono što smo već nekada najavili da ćemo krenuti sa krivičnim prijavama, mislim da smo iscrpili sve kada je riječ o određenim stavkama koje su vezane za zagovaranje kao i građansku aktivnost koju smo do sada radili, i krajnje vrijeme da pokrenemo određene stvari kako bismo probudili one koji se nalaze u gradskoj upravi da stvarno najozbiljnije mislimo sa ovim nastaviti. Mi smo danas već protokolirali, dakle, opomenu pred tužbu. Ovdje imamo, dakle, ona je predstavljena, otišla je na gradsku upravu, dakle, na protokolu se već nalazi, to smo uradili jutros. A moram da istaknem da je ova cijela priča oko opomene pred tužbu uslijedila nakon rješenja koje smo dobili od gradske uprave, rješenje o pristupu informacijama, u koje nas gradska uprava informira da su odbili naš zahtjev, dakle, udruge za unapređenje i kvalitet življenja Futura iz Mostara, zbog zaštite povjerljivih komercijalnih interesa treće strane. Koji su to komercijalni interesi treće strane, za koji trenutak će u stvari Marin reći? I upravo ova rečenica, odnosno ova konstrukcija, navela nas je da idemo sa opomenom pred tužbu. Koje su to u stvari komercijalne interesi treće strane kada se radi o javnom novcu iz budžeta grada Mostara? Još samo da naznačim prije nego što opišemo, dakle, samu tužbu, da smo tražili u ovom zahtjevu mjesečne račune s pripadajućim rekapitulacijama, i to za sljedeće stvari. Održavanje zelenih javnih površina za 2016. i 2017. godinu, održavanje čistoće javnih prometnih površina za 2016. i 2017. godinu, održavanje cesta, horizontalne, vertikalne i svjetlosne signalizacije također za ove dvije godine, zbrinjavanje pasa lutalica za 16. i 17. godinu, urbani mobilijar i dekoracija također za ove dvije godine, i na kraju odvodnja oborinskih voda s javnih površina za 2016. i 2017. godinu. Dakle, tražili smo mjesečne račune zajedno sa rekapitulacijama i ništa od ovoga nismo dobili od sredine prvoga mjeseca. Dakle, od tada se vuku papiri između nas i potraga za informacijama koje do danas nismo dobili. Marine, upućena je opomena za tužbu, izvoli. Drago mi je da se danas, pozdrav svima, da se srećemo u većem broju. Zadnji put smo bili jako malobrojni, kao što znate, odredili su termin za raspravu kada i dan otvaranja Mostarskog sajma, tako da su pokušali izbeći jednostavno komunikaciju između gradske uprave i građana. Iako smo, malo smo se derali tada, oprostite, ako je bilo malo agresivno, ali nismo mogli podnijeti da gradska uprava, bez obzira što ih upozoravamo mjesecima, nema još uvijek plan komunalne potrošnje. Da bi stvar bila jasnija, to je dokument u kojem piše kada se, gdje se čisti, kada i kako. I to treba znati svaki građanin Mostara. To je kod normalnih gradova na internetu, da svi mi možemo vidjeti kad se uređuje naše dvorište, a da ne kažemo kad se uređuje centar grada. Na kraju smo došli do te situacije da je sasvim jasno da ne postoje ti dokumenti koji su zakonom propisani, da ne postoje ni katastar zelenih površina, niti bilo koji drugi operativni i dinamički dokumenti koji su propisani zakonom. Dakle, mi možemo biti sigurni da će i danas netko potrošiti 10.000, 20.000, 50.000 naših maraka iz proračuna bez ikakve zakonske procedure i bez ikakve odgovornosti, što je najtragičnije, i bez ikakvih rezultata. Dakle, što se naših aktivnosti tiče, nema dalje. Gradska uprava je blokirana od male skupine ljudi koji su jednostavno prisvojili naš novac i troše ga onako kako žele, bez obzira na želje i potrebe građana. Uređenje javnih površina, za što mi zaista imamo novca, Mostar po svojim financijama može zaista i bez pretjerivanja biti najljepši grad u regionu.
To struka kaže i to pokazuju naša istraživanja gdje smo upoređivali financijska sredstva i veličine gradova. Dakle, uređenje javnih površina je nešto što grad čini gradom, popravlja međuljudske odnose, dobivamo prostor za život uređeni. Jednostavno je mala skupina ljudi to nama sve onemogućila. Zbog toga i u fazi odlaska naših ljudi koji su željni stabilnosti i rada, ono što možemo predložiti, jer došli smo na samo dno, nema dalje, da ovi trenutno ljudi koji upravljaju na ovakav način sramotan našim financijama, da oni potraže sve blagodeti u Njemačkoj, Irskoj, Skandinaviji, a da omoguće našim najboljim ljudima da preuzmu posao i odgovornost, jer ovo je tehničko pitanje. Struka kaže da Mostar za 6 mjeseci može biti najljepši grad u regionu. Dakle, to je nešto ispod... To je u stvari ono što mi svi želimo i mreža naše društva neće odustati od toga. To je tehničko pitanje, to nije nikakvo političko pitanje. Mi smo se ovdje u Mostaru predali i mi tražimo opravdanja u teškim, nerješivim političkim problemima. Međutim, stvari nisu takve, stvari su vrlo jednostavne. Ako nam otmu novac, ako ga potroše onako kako oni žele, bez obzira na naše potrebe, mi samim tim gubimo budućnost i problem je jednostavan. Problem je što ljudi koji upravljaju našim novcem, i to nas je najviše iznenadilo i razočaralo, su ljudi zaista izraženi amateri bez ikakve dobre volje za radom, a pogotovo bez dobre volje da rade u zakonskim okvirima i vole novac. Dakle, to nisu ljudi koji su dio rješenja, to su ljudi koji su dio problema. Došli smo na dno, grad ne želi dati bilo kakve informacije o utrošku sredstava, ne imajući sve ove dokumente zakonom propisane, i tu je jasna stvar, moramo krenuti s nule, a krenut ćemo tako što ćemo tražiti da se postave dobri ljudi na prava mjesta, upravo ovim procedurama pravnim koje ćemo pokrenuti, jer došli smo dotle da moramo tužiti svoj rođeni grad, odnosno ljude koji nam upropaštavaju budućnost. Upravo sam to htio reći, jako je teško raditi u malome gradu kada se svi jako dobro znamo i optužiti one koji uzimaju novac. Mi se svi u Mostaru jako dobro znamo i krajnje je vrijeme da počnemo ozbiljno razmišljati o tome kako ozbiljno voditi ovaj grad. Ovo je mali grad koji može biti odličan primjer svega najboljeg, ne samo u regionu nego i Bosni i Hercegovini. Od grada slučaja za pola godine možemo biti grad koji prednjači u evropskim i bilo kojim drugim vrijednostima, samo ako ljudi koji nam se nalaze na vrhu, koje danas imamo, budu promijenjeni, to je jedna stvar, ili se počnu ponašati drugačije. Prije nego što vam dam da postavite pitanja, hoću da kažem da je ovo grad koji je u političkom smislu bankrotirao. To je jedna stvar koju ponavlja već duže vremena. Druga stvar, želio bih da se zahvalim građanima i građankama, ljudima koji nam šalju anonimna pisma na osnovu kojih smo mi došli do ovih važnih podataka. To su ljudi koji rade u gradskoj upravi. Anonimno smo dobili 4 pisma koja su nas informirali što se radi u ovim odjelima. Tako da smo na osnovu informacija koje smo od njih dobili i za tu hrabrost stvarno želim pohvaliti sve one koji žele da promijene stanje, a imaju u gradskoj upravi ljudi koji izuzetno znaju šta se u stvari radi između ovih najvećih o kojima mi danas govorimo. Na kraju, mi smo uputili također pismo međunarodnoj zajednici, svim ambasadama, otišla su 22 pisma, gdje smo ih informirali o problemu koji imamo, koji je vrlo sličan onom problemu koji je naglasio ambasador Švedske. Dakle, ne tražimo mi samo račune, traže im račune mnogi. Traže im već račune evropske države, a oni te račune nemaju. Dakle, ne samo da ne odgovaraju nama, nego ne odgovaraju onima gdje su povukli kredite za koje ćemo mi ispaštati. Je li mislite da nakon toga što nismo pokazali račune švedskom ambasadoru ili grčkom ambasadoru, bilo ko će
bilo šta investirati u ovaj grad. Moramo popraviti sliku ovog grada, inače smo svi zajedno propali. Što prije oni odu koji su bankrotirali, to će biti nama bolje. Dakle, tražimo da odu sa ovih mjesta, dovedimo ljude koji nas neće sramotiti i koji neće uzimati pare bez ikakvog potpisa i računa za taj novac koji su dali. Nelegalno je trošenje budžeta ako nemamo razloge zašto taj budžet trošimo, a ovdje se dešava upravo to. Razloge trošenja novca i rezultate onoga što imamo na ulici mi ne vidimo. Stoga krećemo sa opomenom, a vrlo uskoro i tužbom. Hvala vam lijepo, pitanja. Evo, nakon ove prave procedure, što koalicija naše društvo očekuje od ove kaznene prijave i kako su moguće rezultati? Kako vi vidite? Pa mi očekujemo kao građani Mostara da nas pravosudne institucije zaštite, da zaštite naše interese i da, zaštite naš novac i budućnost naše djece. Svjesni smo da je pravosuđe na klimavim nogama i ne možemo reći dokle će ovo dogurati. Međutim, mi ćemo javno pratiti svaki proces, svaku odluku, svaku raspravu i informirat ćemo javnost. Pa čak i ako budemo morali informirati javnost da pravne institucije ne funkcioniraju, uradit ćemo i to. To je zadnji stadij. Evo, trenutno smo u početnoj fazi što se tiče pravnog postupka, pa ćemo vidjeti. Mi zaista želimo vjerovati u naše pravosuđe, zaista želimo vjerovati da tamo ima netko tko stvarno želi živjeti u lijepom, prelijepom, čistom gradu, da može prošetati sa svojom djecom. Nadamo se da takvih ima u pravosuđu i da će učiniti sve da pomogu. Znači, mi ništa ne prejudiciramo, to uopće nije ta stvar. Ja samo hoću da kažem da radimo sa ljudima koji se nalaze u administraciji, koji se nalaze na čelu grada, kao što je Marin rekao, koji su amateri. Ja hoću da kažem i vama novinarima da je stvar vrlo jednostavna. Radi se o brutalnom uzimanju novca nas, građana, koji smo taj novac stavili u budžet. Radi se o tako jednostavnom postupku, tako banalnom, tako najgluplje mogućem na koji nas uzimaju, da mi ne možemo vjerovati da taj novac tako odlazi odavde. Zato je ovo nevjerovatno. Mi ne možemo vjerovati na koji jednostavan način milioni maraka svake godine odlaze u džepove, a ne uradi se posao za te milione maraka koji trebamo da uradimo u gradu. Zato se mi mučimo ovoliko. To je toliko jednostavan proces. Brutalno jednostavna krađa koju imamo da je ne možemo razumjeti. I tu je problem. I hoćemo da otkrijemo je na tom nivou, na modelu. Koliko si da za zadnju komunalnu potrošnju, koliko je ta novac koji za koji smo postoje računi? Mi imamo informacije da u zadnjih 8 godina ne postoje zakonom propisani dokumenti, niti je ispoštivana zakonska procedura u trošenju financijskih sredstava. Riječ je o 67 milijuna maraka. Pitanje, znamo li mi koliko je to i možemo li predstaviti, zamisliti kako bi Mostar bio lijep da je to investirano po zakonu kako treba sa prosječnim menadžmentom. Dakle, ovo su tehnička pitanja. Imamo na terenu problem što građani misle da je to takav nekakav složeni politički problem, pa mora biti to ovako. Biti, dešava se najjednostavnija pljačka, a s druge strane ukupan politički potencijal vodećih stranaka je vrlo jasno da nije dobacio ni do komunalnih djelatnosti, osnovnih djelatnosti. Teško je zamisliti da se u ovom ambijentu može pričati o problemima više razine, jer mora se poći sa komunalnim djelatnostima. Ako to u jednom gradu je problem, teški problem, dakle vi nemate ljudi, menadžera, prosječni. Komunala je vrlo jednostavna. Sve je propisano zakonom i vi jednostavno s tih pozicija iz ofisa trebate provesti onako kako zakon kaže. To nije top menadžment, to je najobičniji općinski menadžment, ljudi koji to rade, i upravo je tu problem, a građani dobijaju spinove da smo mi prljavi, uvjeravaju nas. Dosta građana, vjerujte mi, misli da smo mi krivi za ovo stanje. To je jednostavno se dešava kad se ljudi predaju. Mi se u Mostaru jesmo predali, mi ćemo sve prihvatiti da bismo opravdali to što smo se predali. Ne želimo prihvatiti da su problemi vrlo jednostavni, najjednostavnija pljačka. Dakle, ništa drugo tu nema, i danas će neko uzeti 10.000 maraka i odnijeti nekome bez ikakvih problema i papira. Koliki se rok
dali gradu da vam odgovori? 10 dana. 10 dana. 10 dana je na opomenu, kasnije idemo dakle sa klasičnom tužbom. Ono što bi samo da dodam, ljudi, nas naravno uvjeravaju da smo mi siromašni. Ovo nije siromašan grad. Ovo uopće nije. Dakle, sa novcem kojim raspolažemo mi ne možemo napraviti čuda. Dakle, čuda, ako je to solidno upravljanje novcem, ovo može biti najdivniji grad. Laž je da nema novca. Novac postoji. Dakle, niko da nas ne uvjerava da ne postoji. On postoji i ovo može biti divan grad. To je ono što mi želimo poručiti. Međutim, sa ovakvim upravljanjem, sa ovakvim menadžmentom, sa ovakvim lopovskim poslovima kakve danas imamo, mi nećemo izdržati, a to nam pokazuju i drugi. Nismo jedini koji ukazujemo na to. Predstavnici drugih zemalja također o tome govore. Možete misliti koliko je problem velik kad Huso ja moram o tome pričati, mislim. I to govori koliko smo nisko pali. Ja sam davanja rekao, biti pozvao građana da i oni postanu odgovorni i da ne bacaju. Kako to komentirati? Netko ko troši novac bez dokumentacije, recimo gospodin taj troši novac za zelene površine, a da nema katastra zelenih površina, zar mislite da je pristojno da slušam od njega nekakve kritike ili nekakve prijedloge, ili jednostavno ne želimo to komentirati? Vidjeli da se 95.000 maraka troši na sve Lutovce, uopće ne znamo kako, gdje su zbrinuti ili na koji način. Mislim da bi upravo ta recimo promjena menadžmenta mogla preokrenuti situaciju. Ja sam uvjeren, svi smo mi uvjereni da 3 do 4 čovjeka u toj službi, u tom odjelu mogu napraviti čuda. Prosječna menadžera poštivajući zakon, jer ponavljam, ovo su sve tehnička pitanja. Nije to nikakav visoki menadžer. Mi imamo odličan zakon o komunalnim djelatnostima koji je stvarno evropski, samo ga treba ispoštovati. Međutim, nema volje za poštivanje zakona, nikakve, bez obzira na sve ovo što govorimo mjesecima. Hvala vam lijepo. Hvala lijepo.